I vi kao mediji i na naslovnicama i u prilozima i na portalima možemo pratiti naravno sav taj razvoj događanja. Mislim da je to jasan podatak i pokazatelj da sve službe institucije Republike Hrvatske rade sukladno i uredbama i aktima Europske unije, pa tako i sankcijama. Ono što možda u prvi pogled ili na prvi pogled više uzme možda prostora su pokretnine, nekretnine poput jahti ili poput vila. Naravno, sve i lučke kapetanije i ministarstvo resorno mora, ministarstvo pravosuđa, ministarstvo financija, ministarstvo vanjskih, svi koji smo u tom cjelokupnom, ja bih rekao, skupu institucionalnom radimo na sve utvrde ako se nešto identificira da se kao tako sukladno provedbi sankcija i blokira, odnosno ne dozvoli kao tako korištenje. Posebno je naravno važno problematika tvrtki, jer govorimo o tvrtkama, evo u konkretnom slučaju opet ću ponoviti još jedan put, dakle uvidom, i tu moram sada apostrofirati vrlo jasno, registra stvarnih vlasnika. Sjećate se sami da je ova Vlada uvela jednu vrlo važnu stvar, a to je uz trgovački sud i registar trgovačkih društava u njemu, registar stvarnih vlasnika, da se evo recimo na ovom primjeru točno može utvrditi da je stvarni vlasnik kompanije netko ko je na listi koju je Europska unija stavila kao lista protiv kojih se provode sankcije. I naša, naravno, cijelo vrijeme ideja iz svih ovih dana koje radimo, a taj se posao priveo kraju, da se jasno aktom razdvoji pitanje vlasništva i provedbe sankcija, dakle Republika Hrvatska provodi, kao i sve ostale zemlje članice Europske unije, sukladno svim tim uredbama i aktima, sankcije prema svim ovoga pravilima i uzusima koji su tamo propisani, a da se ta problematika vlasništva i provedbe sankcije odvoji od funkcioniranja tvrtke, u konkretnom slučaju govorimo o tvrtki koja zapošljava 872 zaposlenika u Slavonskom Brodu, koja uz to ima još jedno 150 radnika u kooperantskim tvrtkama, dakle sve manje više na prostoru Brodsko-posavske županije, koja mahom u potpunosti gotovo radi kako na one strani ponude u smislu dobavljača, tako i kupaca na tržištima Europske unije i da se to jednostavno poslovanje tvrtke odvoji od ovoga dijela. I taj će akt kao takav to sve precizirati, dakle da se neće dozvoliti, odnosno zabranit će se bilo kakva raspolaganje i otuđenje poslovnim udjelima fizičke osobe koja je na listi, odnosno njemu povezanih osoba i pravnih i fizičkih, u isto vrijeme bilo kakvo raspolaganje imovinom, tipa nekretnine, odnosno bilo kakav prijenos sredstava. Dakle, sankcije kao takve se provode, s druge strane, tvrtki moramo sad, ja bih rekao, svi skupa dati prostora, nemojte mi zamjeriti što ću ovo reći, i mira, da radi ono što najbolje znaju, a to su dijelovi za tlačne kotlove, za kogeneracijska postrojenja, za energane i slično. Opet ponavljam, to je jedna po svim parametrima, i financijskim i poslovnim, zdrava kompanija, sad praktički je drugi najveći poslodavac u Slavonskom Brodu. Dakle, mislim da je sve skupa privedeno uspješnom kraju i to je isto, ja ću iskoristiti ovu priliku, da kako domaćim, tako i međunarodnim dobavljačima i kupcima vrlo jasnu poruku pošaljemo, dakle, ne dolaze u bilo kakvu ugrozu provedbe sankcija, njihovo poslovanje redovno u dobroj vjeri i dobroj namjeri sa samom tvrtkom. Dakle, neka jednostavno nastave raditi i funkcionirati kako su i prije. Sankcije se provode, međutim, samo poslovanje tvrtke je odvojeno od toga.